Tuma, strelac Amir Musić. Izmjena u reprezentaciji Crne Gore, umjesto igrača sa brojem 12, Mrvaljević je na terenu igrač sa brojem 1, Lemajić, umjesto igrača sa brojem 7. Ovdje još jedan, ne znam koji. A ne znaš ili za goste? Za goste. Montenegro 2, Azerbaijan 1, scorer number 17, Kachaev. Završen je drugi prijateljski susret, triumf mlađe omladinske reprezentacije Crne Gore 2-1. Dame i gospodo, hvala što ste i danas bili na stadionu treninga.